Dobrodošli u još jednu epizodu CROOPS-a i danas ćemo se baviti s pitanjem isključivog gospodarskog pojasa i naravno obalne straže koja je prvenstveno zadužena za njegov nadzor. Dakle, posljednjeg radnog dana ove godine Hrvatski sabor je u petak donio odluku o proglašenju isključivog gospodarskog pojasa, što efektivno znači da je cijelo Jadransko more sad more Europske unije, odnosno isključivi gospodarski pojas Hrvatske se dotiče s isključivim gospodarskim pojasom Italije, što znači da nijedna država ne članica Europske unije neće smjeti u njemu ribariti. To je za Hrvatsku odlična vijest naravno, zato jer su azijske ribarice pravile poprilične probleme, a Hrvatska i onako ima dovoljno izazova s tim da se nosi sa ogromnom ribarskom flotom Italije, što je naravno od velikog gospodarskog značaja, budući da je more najvažniji resurs i blago Hrvatske. Hrvatska dakle ima zapravo odgovornost za ogroman akvatorij, što za svoje unutarnje i teritorijalne vode, a i za isključivi gospodarski pojas, što u prvom redu se postavlja pitanje kako vršiti nadzor toga. Dakle, radarska mreža Enhanced Peregrine koja se koristi za nadzor morske površine i malih visina do kojeg kilometra je od svoje nabave prije 20 godina predstavljala veliki problem. Pouzdanost, ispravnost, pokrivenost prostora je dosta loša i ograničena i radari su zapravo poprilično neperspektivni. Što znači da bi se 4 ta radara morala zamijeniti u budućnosti sa daleko sposobnijim radarskim sustavom koji će između ostaloga osiguravati realnu sliku dakle, morske površine, niskog zračnog prostora i sve to skupa zajedno sa radarskom mrežom radara FPS 117, dakle motrilačkih radara velikog dometa za zračne ciljeve, uvezivati u jednu scenu prostora na površini i iznad površine cijelog hrvatskog pomorja, priobalja i isključivog gospodarskog pojasa, kako bi se naravno sredstva i sposobnosti obalne straže i mornarice mogle najefektivnije koristiti. Za pomorski nadzor od velike važnosti su i zrakoplovne platforme koje se trenutno za Hrvatsku obalnu stražu, odnosno za njezine potrebe, izvršavaju kroz avione Pilatus PC-9 koji nemaju nikakve optroničke sustave i zapravo se mogu koristiti samo u uvjetima gdje je moguća vizualna pretraga morske površine i piloti dakle se koriste isključivo vizualnim pretraživanjem. Nabava specijaliziranih mornaričkih ophodnih aviona je nešto što bi svakako bilo dobro u jednom trenutku u budućnosti, iako naravno da Hrvatska teško da ima kapacitete za velike oceanske ophodne avione, iako postoje i manje jeftinije verzije kao što je Piaggio P180 MPA verzija, dakle mornarička ophodna varijanta, ili se u tu svrhu mogu i koristiti veće bespilotne letjelice. No, to su nekakva rješenja o kojima bi se moglo razgovarati tek u budućnosti. Ono što se danas ili barem u neposrednoj budućnosti može napraviti je opremanje dijela Pilatusa PC-9 sa podvjesnim optroničkim kontejnerima i njihova prilagodba da se isti mogu koristiti, što bi bio najbrži način da se osiguraju senzorske sposobnosti potrebne za nadzor velike morske površine. Uz avionski nadzor naravno i postoji pitanje helikopterskog nadzora i traganja i spašavanja. I tu sam već nekoliko puta spominjao važnost nabave protupodmorničkih helikoptera jer bi se s njima dobilo značajne sposobnosti koje bi pokrile više domena koje se također mogu koristiti i za potrebe obalne straže. To je prvenstveno naravno protupodmornička borba i nadzor podmorja, što je izuzetno važno, ali s druge strane se s njima može izvršavati i traganje i spašavanje u najsloženijim meteo uvjetima, te se također mogu koristiti sa palube, nadam se, budućih modularnih korveta Hrvatske mornarice. Kao protupodmornički helikopteri najlogičniji bi bili helikopteri Seahawk, budući da je riječ o mornaričkoj verziji Black Hawka koje Hrvatska i onako nabavlja i uskoro uvodi u upotrebu, što bi pojednostavilo logistiku i obuku. Sa modernim umreženim radarskim sustavima, sa ophodnim avionima, također umreženim u sustav protupodmorničkim helikopterima, mogla bi se dakle stvoriti jedna kompletna, realna slika prostora u hrvatskom akvatoriju, na njegovoj površini, ispod nje i u zraku. I to je sposobnost koja je svakako važna u današnjem svijetu gdje sve određuje informacijska nadmoć.
Sama obalna straža je dio Hrvatske ratne mornarice i zbog toga se za nju ne mogu koristiti sredstva Europske unije, što su neke druge europske države učinile, izdvojile obalnu stražu iz oružanih snaga i financiraju njihovo opremanje upravo sredstvima Europske unije. Položaj obalne straže bi se svakako trebao redefinirati da bi ona mogla učinkovitije djelovati, a postoji pitanje naravno postupanja prema civilima, budući da je obalna straža upravo zadužena za to da se pretežito bavi sa civilnim osobama koje se uhvate u nekakvim prekršajima, kriminalnim radnjama i sl. Odgovornost obalne straže je naravno da sankcionira takve postupke, da sprječava ilegalne migracije, krijumčarenje, kriminalne skupine od raznih radnji, ilegalno ribarenje naravno i sve ostalo. A da bi se to moglo učinkovito raditi, obalna straža mora biti sposobna samostalno i promptno reagirati na bilo kakve prekršitelje i te imati ovlasti da prema njima postupa i sankcionira ih. Obalna straža se srećom dobro oprema. U službi je prvi brod klase Omiš, istovremeno se u ovom trenutku grade još 4 broda te klase koji su zaista odlični brodovi, ja se nadam da će ih u budućnosti biti još i više od ovih 5. Gradnja OOB-ova u Brodosplitu je naravno izuzetno značajna, nadam se da će imati priliku ostvariti i značajan izvozni uspjeh, ali to je prvi puta u hrvatskoj povijesti, odnosno u povijesti samostalne Hrvatske, da se istovremeno grade 4 ratna broda za Hrvatsku ratnu mornaricu u hrvatskim brodogradilištima. Riječ je o platformama koje imaju duljinu od 43 metra, doplov od 1000 nautičkih milja i autonomiju od 10 dana, posadu od 16 članova, naoružane su sa 30 mm daljinski upravljanim oružanim sustavom te s dvije 12,7 mm strojnice, a još jedna takva je i na presretačkoj brodici koja se nosi na samoj krmi broda. Naravno, ova kategorija broda se inače može naoružati i lakšim navođenim raketama, te se to i radi u određenim mornaricama u svijetu i svakako bi bilo uputno u jednom trenutku osigurati sposobnosti da se u slučaju ratne opasnosti klasa Omiš može opremiti primjerice raketama Spike and Loss, čime bi im se značajno povećala vatrena moć. Upravo ove rakete Spike and Loss, što je verzija s najvećim dometom od oko 25 km, bi bile idealne za tu namjenu, budući da se i pješaštvo i borbena vozila Patria će biti opremljene sa drugim verzijama rakete Spike. Ovo bi obalnim ophodnim brodovima klase Omiš omogućilo ne samo da djeluju protiv manjih površinskih ciljeva, već bi im se omogućilo i neutralizacija točkastih ciljeva na kopnu u svrhu potpore kopnenih snaga. To bi recimo bilo od velikog značaja marincima koji su bazirani u Pločama, odnosno uništavanje ciljeva kao što su oklop, utvrđene točke i sl. To bi izuzetan značaj moglo imati upravo na krajnjem jugu Hrvatske gdje je strateška dubina, odnosno dubina teritorija, izuzetno plitka. Zapravo sve od Makarske južnije ima manju dubinu teritorija od 25 km. A upravo je to izuzetno ranjiv dio Hrvatske i mora se moći braniti ne samo s kopna i iz zraka, nego i s mora. Na kraju krajeva tamo je i biser Jadrana, hrvatski Dubrovnik. Sad ću vas samo kratko pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte. Svime time mi pomažete u daljnjem radu, a ako ste u mogućnosti možete me izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Još je značajnije da Brodosplit projektira i klasu modularnih korveta koje će se moći koristiti i kao odobalni ophodni brodovi, ali i kao raketne korvete, odnosno bit će u mogućnosti se naoružati i sa PZO raketama srednjeg dometa, protubrodskim raketama, protupodmorničkim sposobnostima, a imat će i palubu i hangar za jedan helikopter. Nadam se da ćemo se uskoro imati prilike detaljnije upoznati s ovim projektom, no za sada je važno napomenuti da modularnost znači i da se može sagraditi veći broj ovih brodova jer ih se može opremati prema zahtjevima određenih zadaća, ali i ne mora ih se odjednom naoružati sa najskupljim i najsloženijim sustavima. To je po onom principu fitted for but not with, odnosno da se ostavljaju provizije za buduću instalaciju najskupljih sredstava kao što su protubrodske rakete, PZO rakete i sl. To bi omogućilo da se izgradi veći broj ovakvih modularnih korveta za potrebe Hrvatske, jer da bi se imala jedna korveta stalno u operacijama, odnosno u djelovanju i zaštiti akvatorija, trebalo bi zapravo, možda bi se to moglo izvući sa 3 korvete, idealno bi bilo sa 4, a treba imati naravno na umu da će takvi brodovi biti korišteni i za međunarodne operacije.
Ovdje smo se naravno usredotočili na plovila i sposobnosti koje mogu imati prvenstveno taktičku i borbenu namjenu, ali naravno da je za potpunu zaštitu akvatorija su potrebne i nevojne, odnosno neborbene sposobnosti kao što su sposobnost reagiranja na ekološke katastrofe i sl. Recite mi u komentarima koje je vaše viđenje isključivog gospodarskog pojasa, te kako vidite opremanje i naoružavanje prvenstveno obalne straže, ali zapravo i u cjelini Hrvatske ratne mornarice sa novim obalnim ophodnim brodovima te budućim modularnim korvetama.